Drage dame, draga gospodo, još jedna zapadna strana, ali ovaj put lijepa, nemamo muški, nemamo političara, nego imamo Luciju, imamo jedno lijepo, veselo, žensko lice. Lucija, dobrodošla u zapadnu Hvala stranu. Hvala lijepa na pozivu. Najgore, evo, super je kad dođu političar neki pa ti kao pitaš, međutim, ti si između ostalog i novinarka i voditeljica. E, to je neki kao već od prošli život, ali da. Znači, sad si strogo estrada. Pa, estrada nikad, nadam se, ali... Da, to je... Ono, mislim, dio si toga, naravno, kad se baviš glazbom, ali glazba je od uvijek bila primarna, međutim, kako sam i pisala i volim komunicirati i generalno komunikaciju, tako je novinarstvo bilo izbor fakulteta. Tako da smo kolege, evo, zapravo. Vidiš. Sad ja u stvari ne znam šta tu radim, mislim, ti pita ovo govora i si ne... Ja ću sve montirat, samo mi pošaljite mi materijale. Presvuci se i sama za sobu. Lu, krenula si ko mala djevojčica, naravno. Pa je. Klavir, gitarica... Dnevnici, mislim, ajde, dosta si mlađa, ali znam kako manje više. Ne znam, naletio da si nekakvu bilježnicu imala, da si, našao sam ja takvu jednu same sram. Ali ima dobri stvari, ali glupo, neko s 50 godina sad nešto. Svako mi je neugodno tih prvih bilježnica, ali zapravo su one ono blago jer si s tim počeo. Mislim, stvarno uvijek kažem da se ne bavim ja glazbom, nego ona sa mnom od kad sam došla na ovaj svijet i jednostavno to je neki moj prirodni način izražavanja. I sa roditeljima nikad nije postojao moment da smo mi sad razgovarali ti ćeš se baviti glazbom. To je nešto za čim sam ja išla. I ja sam iz Đurđevca, iz malog grada i možda nisam imala puno mjesta za izražavanje, pa je to uvijek ostajalo u kući. I stari brat i sestra, uvijek smo bili oko gitare, klavira, MTV-a, televizije. To postoji. Da, ne znam je li još postoji iskreno. Onakav kao onda više ne, nažalost. Ali takva nam je cijela obitelj, jednostavno je bilo prirodno da idemo u tu stranu, a nekakav ozbiljni pristup svemu se dogodio tek mojim dolaskom u Zagreb. I sad gledamo cure, pjevačica ima, međutim dođu pa pjevaju, briga mi napisao ovaj, napisao onaj. Koliko je teško tebi kao curi kant autor biti, ipak moraš sebe ugoliti. Gdje je ona granica koliko se otkri, taj muškima je to lakše, oni pate, puštaju neke suze, muške najteže, to je kao okej, ono. Ali kad si žensko, je li se možda drugačije na to gleda, je li imaš neku ono, je li možda ovo preintim, nije mi stvarno ove, u zidovi su stvarno srce na cesti, ono što je. Pa je, mislim sve što radim je nekako tako i sad sa ovom novom pjesmom Sjenama sam, zezam se ono konačno da neko ne plaće na moju pjesmu, nego da se malo ljudi i ono rasplešu. Pa teško je generalno zbog duplih standarda i razlike u spolovima, jer čim sam ja emotivna, ja sam, to jeste žene, se gledaju kao možda slabije. Ali meni je zapravo teže utoliko što sam autor, nisam samo izvođač, odnosno autorica i nisam dio nekih već poznatijih ili postojećih, dugo postojećih glazbenih klanova u Hrvatskoj. Ma nema toga koji. Što automatski te dovodi možda na neka radija ili na neke medijske outlete, ali to je uvijek tako. Kad si autor, jednostavno sporije je sve, ali je puno vrijednije i sam učiš po putu i na svom iskustvu znaš kako osim glazbe raditi i biznis. Tako da teško je, ali je na kraju dana samo moje. Ajmo mi da ne bi samo pričali. Okay. Što ćemo s prvog pustiti? Što vam je draže? Meni tako, ja ne mogu odabrati, to su sve moja djeca, evo kažem. Zatvorenih vrata sve sam naučila sa 9 godina. Kažu to tako ne bi smjela da funkcionira, da sad znaješ nešto prije svog vremena. A takvi su vuci koji su ispred, oni nose za druge. Sve o čemu sam šutila I'm
tako pričaju ljudi sa sjevera. U njima raste srce okovano ledom što čeka na svoj spas. Kola nam u krvi, ljubičaste boje, ljudi nam se smiješe dok zapravo se boje. U kolibama rasli, šuteć po sve glasni, došlo je vrijeme da vrijeme je. Sve o čemu sam šutjela, izlazi na vidjelo. Sve ono čega sam se plašila, iz koljevke mraka, izlazi na svjetlo. Je li te sram, je li te sram, jer mene više nije. Evo, to davno, davno, ne znam, tu bi si još dosta mlada, ajte, davno je Zappa rekao da je glazba najbolja bila kad su albume puštali van nekakve čiče sa ovakvim cigarama, a pokvarila se kad su došli oni klinci koji su kuhali kavu, tima koji su kao bili rockeri, kad su oni počeli odlučivati, onda su oni birali što se sluša. To sam negdje pročitala. Ali baš malo kad vidiš, to stvarno je sad tako. Je. I sad očekivati, ne znam, pri 50 godina da, ne znam, ne može izaći Bohemian jer je 6 minuta, ali da danas mora biti stvar 3 minute, to je stvarno da. Debilana ono. Da, da. Ne znam. Na početku, kad smo počeli raditi album, baš sam bila, stvarno mogu reći, frustrirana oko toga jer ti ne razumiješ to. Mislim, ne razumiješ kao iskusni glazbenik i kad već naučiš načine na koje funkcioniraju radi ili drugi mediji, ali tad pogotovo mi nije bilo jasno kao zašto, kako se to pušta, ali sad nekako samo to zaobilazim, radujem se koncertima i viđu mi živo. Ali ne gađaš 3 minute, pa ne, A, mislim... B, ne znam, 25 sekunda mora biti refren. Ne znam uopće kako ljudi to rade, ajde možda mi je to jasno za Eurosong koji ima svoj format. Sve se mora dogoditi u 2 minute i pucat i kad te 2 minute prođu još nije gotovo, još mora biti bum. Ali, ma ne, umjetnost nikad nije imala mjeru. Mislim, koliko ti srce traje, 3 minute ili 6 minuta, nebitno, ono, baš to. Pjesma je pjesma. Prvi album si napravila sve to, drugi se radi. Drugi se radi da je završava se, ima stvarno još jako malo, sitnice su nam ostale neke. Ma mislim isto zanimljivo, kad sam završila prvi album i počela i pandemija, nekako život se događa sa strane, prestali su, trebali smo taman zasvirati i dole u regiji, ali sve je stalo. Ja si mislim, kako ću ja, osim toga, uopće napraviti drugi album, što je... I onda se dogodi Žio, dođe inspiracija, organizacija. Na isti način smo ga radili. Isto sam ga snimala u svom Đurđevcu. Samo smo bili sad u većem prostoru. To će biti za koji 10-15 godina biti spomen soba neka buda. Da, joj, da, sad bili smo stvarno opet usred šume. Ono, koji bi roč se dolazi gledati. Da, joj, pa ono, to je neki san. Više zbog njih nego zbog mene, to bi bilo lijepo, ali... Eto, ovaj puta je bilo malo zanimljivije jer nam se pridružio jedan gospodin kojeg uvjerena sam da gledatelji znaju, to je Sena Čuta, on je inače bubnjar u Dubiozi kolektiv. I to je bilo fora, on i Regi su surađivali za neke druge glazbenike i sad Regi meni ono govori, znaš, ideš u tom smjeru nekih svojih utjecaja, roka, malo si i žešća, sad i prezentnija i hrabrija, a on je stvarno takav što se kaže, on nabija po tim bubnjevima ko majmun, ono mislim stvarno bi bilo dobro da ga imaš na ploči, pa možda bi ga mogla ono pitat. I sad ja ono, kako ću ja pitat čovjeka, ono, ima rasprodani koncerti, 2 godine unaprijed, njih je 7 u bendu, oni se tim bave 30 godina, čovjek zna sve... Pisviraju mu svakdje po vani, nije sad da je tu ne, Varaždina do Ivanca. Da, baš su ono firma, što se kaže, ne bend. Misli, vraga, on zna ko je jedna mala lu.
I ovaj, dolazim ja u studio, ono, znoj mi se dlanovi, sad kao znam da je on unutra i sad ću o njega pitat. I nešto krene razgovor, sad se mi malo upoznajemo i vidim ja gleda on stalno u pod, gledam ja gore, ko će, kad će više doći, ko reći. I kaže meni, Lu, pa slušao sam ti taj prvi album, ja stvarno, ono, u smislu kao nisam čuo dugo, pogotovo curu, da tako roka. Pa ako ćeš raditi dalje, pa bi mogu ja, barem jednu pjesmu. Ja uvijem sada, šta jednu pjesmu, ja se spremam tjedan dana tebe pitat. Tako da ono, opet se prirodno. To se osjeti, bome je, evo na zidovima, ne znam. Stvarno je, baš ima svoj potpis. Ljudi ono misle, šta bubnjevi to, bubnjaš, imaš svoj stil bok, ali on... Služete. Stvarno, baš je između udaranja se čuje njegov srce, što se kaže, i stvarno je dao potpis cijelom šestom čulu kako će se zvati album. I nekako smo nas troje, eto, puno ovaj, sebe ostavili unutra. Na pratećim vokalima je bio Dino Antonić iz Rijeke, on je bio i na prvom albumu. I to je to, eto, imam mušketire oko sebe. Znači, od sada ljudi kad idete negdje, svirka neka, bubnjaru 200 kuna, ne više u harmonike, ne znam, u violine, bubnjarima dajte novce da... Da, i mi kupimo nešto. Kad smo kod bubnja, ajmo čuti Zidove gdje je meni bubanj baš prekrasan. Može. Za smeće sve naše niti ostaju. Naša djeca nikad neće dočekat ni da postanu ono što smo htjeli. Ovi zidovi još imaju za pričati. Na neki način nemaš hrabrosti ni reć, znam, nisam bio jači. Da se nosiš kao što ja nosim tugu, u meni ćeš uvijek da traži. Kada ja te ne smetam, sakriveni ptica pje, nek ti sašije plašt do kraja, da ti ime više ne čuje.
evo nas nazad, znam da ćete na repeat koji je, kad sam prvi put čuo bubno, onda sam pio pa opet na repeat, evo, sad sam išao malo skidat. Znam, samo... to je već ne, korak. Vaše peći stvar. Vokal je, kad te gleda čovjek, kad te sluša, na prvo je malo teško povezati. Ona dolazi, vesela curica, ovo ono starija, kad ono grune iz tebe, ona tuga i ona... ono, je, to... Ko da je ono, ko Phil Spector kad je radio one... Da, niste prvi koji ste to rekli. Pa ne znam, jel mi to plus i minus. Većina ljudi koji sluša moju glazbu misli da sam ona dosta turobna i tmurna. Mislim, to je nešto kako pišem i neki svijet koji je unutar mene, ali 0.24 sam generalno pozitivna i evo, kad pričam s vama, mene to usrećuje, to me ispunjava i bilo bi čudno da ja sad tu dođem i nikakva sam. Tako da, to je neki dan, mislim, vječni spoj tuge i sreće, nije to sad, da, a stvarno, to je tako i ovaj, to je nešto što je i moja odgovornost i zadaća, jer ne znam zašto se u današnjoj glazbi na prvo mjesto stavilo da ti moraš biti užasno neopterećen, snažan, ništa me ne dira, nemam osjećaja. To je kratkoročno i mislim da ljudi u mojoj glazbi jednostavno prepoznaju nešto što nisu ili do kraja sa sobom probavili ili nešto što bi htjeli da ih neko hrabri da je okej o tom pričati. Yes. Tako da to je jedna strana mene, ali ovak sam ja po prirodi vrlo vesela, pozitivna, volim izlaziti. Sve što vole mladi, skupljam savete, pinkale, čele. Dobro, ljudi zapadno u stvari zna iz one, ajmo reći, kultne emisije koje zašto nema, to je jedno što je valjalo stvarno i stara, moja i čer, ja sam mogla to ono, a strano, tu ste zapamtili, poslije ovom pjevanju isto. Onda su vidjeli stvari da Lu može biti vesela. I... Je, ma je, kako ne. A ta ekipa iz te strane stvarno vas evo, pomoglo ipak nekako, ne znam, puno je... Stara moja, joj, oni klinici, kako oni pije, ovdje vidi kako ona pije, ovdje kako ona pije. Ali evo, neki su ipak uspjeli i... Korak dalje. Korak dalje, otići od vas. Je, baš sam nedavno razmišljala, ta strana stvarno nam je bila svima veliko iskustvo, osim televizijsko i iskustvo prezentnosti, da se ti naučiš stvarno stati, pokazati to što imaš ili nemaš, kako ko. Ali i bili smo blizu svim našim najvećim glazbenim imenima. Da, kad viš bendi za sebe. Da, osim HRT-ovog benda i svi gosti koji su prošli kroz emisiju, ti stvarno, mi smo im bili na metar dva i slušaš od ljudi koji imaju svoje karijere 40-50 godina kako su oni prolazili kroz sve, na šta treba paziti i generalno ja sam onako nekako shvatila, pa i oni su bili u mojoj dobi, nisu znali kako se to radi. I baš mislim da je Tereza Kesovija pričala ili rekla, istaknula stranu, da je to nešto kao što su nekoć bili festivali, jer su se na festivalima oni družili, najmanje pjevali, to je rekla, mi smo se tamo ono lumpovali, nekako se zbližavali, dijelili iskustva. Danas tog više nema, a vi ste evo odabrani u A strani, tako vrlo mladi, uspjeli se i povezati i glazbeno i prijateljski i poslovno. E sad, koliko god je meni isto žao da je nema dalje, ne znači da je neće biti ili da neće biti nekih specijala, mislim da smo u pravo vrijeme stali jer osim što smo ispjevali previše pjesama... A ušao bi, da, više... Da, nije ni toliko dobro tu kulturu obrada konstantno gledati. Ja znam da je to ljudima lijepo, ali vrijeme je da se stvarno i mi potrudimo da napravimo neke svoje karijere i autorsku glazbu. Da vas naravno taj isti HRT možda tu i tamo popreti. A osim toga, da pošto naše pjesme. Mi nemamo nijak prije koklinicu imali, ne znam, top ova i ona je bila, nekada se zvala srpska emisija, ona je hit mjeseca. Ti stvarno mogu vidjeti, ali jel sad možeš vidjeti svašta svagdje negdje, ali ne možeš nikad vidjeti. A ništa nigdje, uživo je pogotovo. Četvrtak je top lista, ide vidjeti što ima novo. Da. To više nema se, mislim, ali trebalo biti vrlo jednostavno. Evo da, sve zeleno oko nas, možemo četvrtati. Baš smo neki dan isto razgovarali da trenutno, ja ne znam, nijednu emisiju gdje ti možeš doći izvesti svoju novu ili prezentirati glazbu živo. Nekoć je to bila Garaža i onaj Hit Depo, mislim, to smo svi gledali, ok, tamo se puštala glazba, ali ti sad stvarno ovisiš samo o nastupima uživo i koncertima. To je malo nosi se, ali šta ti... Čuli? Ne da mi sad moramo, radit ćemo malo a straničica se zvati emisija, bit će tu jedna gitara i dosta. Je, fali tog, baš fali. Sad si rekla svirke kreće. E, to sam te htio pitat, spotovi. Spotovi, bome, wow. A pa hvala. Nije ovo, evo sad, sjela malo s gitarom, dve kamerice, nego stvarno si, baš dati si truda.
A trudim se, mislim, ne znam, isto kultura spotova, ljudi misle ono, pitaju što nema neke nove pjesme, što nemaš neki novi spot. Prvenstveno spotovi su jako, jako skupi, pogotovo kad se želiš potruditi, uložiti da to nije ono, samo to što kažete, jedna kamera, jedan kadar, iako i takvi spotovi znaju biti vrlo, vrlo vrijedni i zanimljivi, samo prije nego što spot nastane treba to organizirati u glavi i nekako svoju viziju dobro da objasniti, ne samo onom ko će snimati, nego i ko će montirati i da te... da te dobro prezentira i da tvoju viziju smontira. Ma mislim, ne znam, ja nisam zadovoljna možda sa svakim svojim spotom i nekad kad gledam prvi i drugi mi je ono, najradi bi to maknuo s YouTube-a. Dobro, zato su prvi i drugi. Ali mislim da, stvarno učiš po putu i nije da sam imala ljude kojima sam ono samo prepustila to sve. To se možda nikad ne dogodi jer evo, ja sam jednostavno takva vrsta glazbenika koja voli imati nekakvu produkcijsku notu. Da, i nekako najbolje osjećam kako bi ispričala svoju priču, ali stvarno to je isto jako kompliciran i organiziran dio glazbe i treba se potruditi za to. I evo, znači, kad ljudi vide sve te spotove, htjeli bi te vidjeti uživo. Di? Kad? Kako? Kako mi je drago sad mogu reći, ono, konačno se sve vrać organizira. Evo, sada ne pogriješim 4. Lipanja mi je nekako početak svega. Čak sad mogu možda reći i male turneje. To zbog pjesme Lipa ili ne? Da, to smo ono, namjerno smo do klipe Cvatu nazvali da u lipnju krenemo. To je pjesma s prvog albuma. Ali 4.6. smo u Kninu, 5.6. smo u Splitu, pa smo 9. u Virovitici, pa smo 15. u Čakovcu. I bit će još tog, super je, evo čekamo i Sarajevo i Beograd i Podgorica me iz nekog razloga, ja kao da sam iz Podgorice ispala, koliko se oni tamo vesele, to mi nije jasno. Logično, ima jedan radio Titograd se zove, Umiremo od smijeha, Božo se zove voditelj, oni su nekako zagrizli, tako da bit će stvarno puno tog, ne samo ja nego i kolege i bit će nam lijepo glazbeno ljeto. Znači, to ti je ono, uvijek te cijene više vani nego u tom selu. To je uvijek tako, ne znam mi zašto. Mi gledamo ono što radim, ima nas tu stvarno ono, mm-hmm. Antica i Kaša, da kad mm-hmm. neko vele ode u Beograd, kako čuješ da je tom Beogradu bio, mm-hmm. stvari, oni imaju 20 jazz klubova. Mm-hmm. Oni su predivno kulturno otvoreni. A mi udri na neboderu, na sred trga. Da, dobro, neka ima, neka. Evo, počevši od vas, toga, ali bubnjaru, novci, gori bubnjaru. Ja mogu za džabe, a bubnjarima. Lu, što još nismo rekli, ja treba biti rečeno. Sve smo rekli. Što si prešutila, nisi ništa. Puno tog još. To je bilo isto smiješno nazvati sve o čemu sam šutila prvi album, koliko još tog imam za reći. Zašto 6. čulo? 6. čulo, to je dobro pitanje, zato što se stvarno, evo, otkad postojim, a kamere otkad postojim u glazbenom svijetu, nekako se oslanjam na tu intuiciju i na to stvarno 6. čulo, nešto što mi govori, ne mogu objasniti još što, ali većina i pjesama i privatno iskustava mi se temelji na tom osjećaju koji se ne vidi, a vrlo, vrlo... Žene imaju, muški nemaju. Dobro se čuje, imaju to svi, samo ovisi kako ko čuje i kako ko rade na tom. Ali da, evo, cijeli album je nastao prema tome i jednostavno to je nešto što mislim da me nikad neće napustiti i nešto što je moja najveća vrijednost prije nego li što uopće propjevam ili popričam. Evo, sad se već gubim koliko smo se ispričali. Tako da, zato 6. čulo. Ko zna što ću još otkriti, a da ne znate. Otkrićemo bar prvi single. Tako je, da. Sjene su nam vani. Oni su sad najnovija, da ne kažem stvar, pjesma. Evo, to je nekako prva naznaka drugačijeg zvuka, ono kako će zvučati 6. čulo, koje isto ništa nije bilo planirano, jednostavno je izašlo više iz mene. Tu su sad i električne gitare i puno žešći bubanj i sve ono što sam ja slušala, što je ostalo u meni. Ne bi kod Dilan, znaš kako je Dilano bilo, kad je snimio se električnim i vraća na gitaru nazad. Pa vratit ćemo se sigurno, ali to je nekako, ono, mislim, ja sam odrasla, kao Alanis Morissette, Cranberries, pa čak smo ono išli i do Korna i do ovih žešćih zvukova i nekako mislim da mi je sad vrijeme za to. Bolje se osjećam i 6. čulo je puno više žestine unutra. Uzgajajte svoje 6. čula i gledajte televiziju, jajmo za kraj sjene i idemo. Hvala vam lijepo. Kavu piti. Prošli smo prvo, sad imamo novu. Mi ćemo na kavu, vi slušajte glazbu. Pozdrav. Znam jedno mjesto gdje još diše dio mene, gdje zidovi
govore više nego uspomene. Često još čekam na prilazu, prva vrata na desnu, samo bez kiše otkad nisam tu. Biću još tu, znaću za nas još neko vrijeme, dok sjećanja zamjeranjem te ne izbjede. Gore kad se vratim u naš stan, kao Stepan s lugom još te osjećam. Oči se u mraku naliknu na sve, ali su još uspjele na naše proklete. Znaš ovaj zid što nas spaja tišinom.